Ćao ekipa, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas pričamo o tome da smo napokon kupili kuću. U potrazi za kućom smo bili jedno 3-4 godine i cijene su bile nenormalne, to je prvo. Nismo mogli naći kuću koja je za nas prihvatljivija cijenom i da smo zadovoljni s njom i prostorom soba, kako to i inače biva. Dosta dugo smo tražili, kako su cijene rasle, tako je nama. Očekivanja su padala jer ne možeš naći kuću, a da je cijena prihvatljiva. Donedavno ukazala nam se jedna prilika i kupili smo kuću. Kuća nije ništa, kuća je sa ravnim krovom, niska prizemnica, ali to je u suštini ono što smo mi tražili u jednu ruku. Kuća je poskupa. To je u suštini nešto što smo jedva našli. U moru ponuda, znate i sami, da ima doslovno ruševina, ali cijene su nenormalne. A mi već imamo bebu, a jednostavan stan nam je mal. I gledamo rješenje da nađemo nešto svoje i da se preselimo, jer ovo je premalo za nas. S tim da naša zgrada nema lifta. Tu smo kuću vidjeli već prije, ali bilo nam je ono relativno poskupa, jer ne možeš dalje od svojih očekivanja. I dok nam se nije ukazala prilika i mi smo nju pikirali i kupili na kraju. U nju još ima dosta za uložiti. Sliku ću vam ostaviti negdje tu sa strane ili na sljedećem videu, vidit ćemo. I ako želite par dva kako kuća unutra izgleda, lajkajte i zapratite me. Hvala vam. Ćao!